Iako su ljetni ispitni rokovi odavno završili te je većina studenata napustila svoje studentske sobe, one ipak nisu prazne. U studentskom naselju Ivan Goran Kovačić većinu njih koriste studenti na razmjeni. Jedan od njih je i Tanju iz Turske, koji ovdje živi već mjesec dana. Došao sam ovdje jer sam htio novo iskustvo. Studij mi je vezan za televiziju, a praksu sam odlučio odraditi izvan Turske. Poslao sam mnogo e-mailova i odgovorili su mi iz Rijeke, pa sam došao tu i jako mi se sviđa. Ja sam iz Istanbula, velikog grada, pa mi odgovara manje i mirnije mjesto poput Rijeke. Super mi je, recimo, što se ugdje mogu pješke. Na hodnicima studentskog doma mogu se čuti razni jezici, između njih i ruski. Šestero studenata medicine iz Sankt Petersburga praksu je došlo odraditi u Rijeku. Ja sam iz Estonije, a studiram u Sankt Petersburgu. Ovdje nas je šestero iz Rusije, svi smo na medicini i brzo smo se sprijateljili. Jako mi se sviđa grad. Toplo je, imate more u blizini, pa se ovdje i odmaramo i radimo. Studentsko naselje Ivan Goran Kovačić tako je trenutačno dom za stotinjak studenata na razmjeni. Većinom su to medicinari koji ostanu po mjesec dana. Zatim imamo iz pojedinih drugih udruga, s pravnog fakulteta, sa ekonomskog i slično. A isto tako nudimo i mogućnost hostelskog smještaja u objektu 5 u studentskom naselju Ivan Goran Kovačić, gdje dolaze većinom grupe, manje grupe, sad očekujemo jednu grupu krajem 8. mjeseca iz Ferijalnog saveza. Proteklih tjedana prazno nije bilo ni studentsko naselje na Trsatu. Ugostilo je oko 400 studenata rukometaša iz cijeloga svijeta. U studentskom naselju Trsat trenutno ne boravi niko, s obzirom na uvjete koje je postavila Europska unija za dodjelu kredita za izgradnju. Jedino mogu boraviti grupe vezane uz aktivnosti sveučilišta u Rijeci, kao što je nedavno bila sportska grupa, ovo sveučilišno prvenstvo u rukometu. Zadovoljni su u studentskom centru što se sobe koriste i preko ljeta. A zadovoljni su i privremeni stanari. Cijene su povoljne, a smještaj, kažu, vrlo dobar. Smještaj je super, jeftino je, kreveti su udobni, kuhinja, sanitarni čvorovi, sve je super. Mnogo je studenata ovdje na razmjeni, razgovaram s njima. Upoznao sam ljude iz Turkmenistana, Poljske, Slovačke, Češke. Stvarno je mnogo divnih ljudi ovdje. Trenutačno se uopće ne želim vratiti kući. A kući će, prema svemu sudeći, iz Rijeke ponijeti vrlo lijepe uspomene.